Evo, samo se predstavite imenom i prezimenom. Ja sam Ante Vranković, ja sam iz Udruge za zaštitu žrtava pravosuđa Veronika Vere. I vi ćete danas započeti štrajk. Da, štrajk glađu, gospodin Josip Ante Mišković i ja, to pred Vrhovnim sudom. Idemo čuti razloga. Glavni razlog je taj što pravosuđe i dalje ne funkcionira, iako je gospodin Dobrović počeo reformu. To je on počeo zapravo u samom svojem sudu, ali to ne funkcionira puno dalje, zbog toga jer predsjednici sudova, uključujući nažalost i njega i dalje, stegovne prijave ne šalju na DSV. I tu, kako piše na transparentu, od 5.500 stegovnih prijava godišnje, na DSV-u završi 5 ili 7 prijava, znači svaka tisućita, zbog toga predsjednici sudova uopće ih ne šalju, nego najčešće na njih uopće ne odgovaraju, kao što prije radio gospodin Sesa. Nažalost, praksa se nije promijenila, ali mi se nadamo da će se promijeniti, pa smo, obzirom da smo prizvjesniti situacijom, došli tu prosvjedovati štrajkom glađu. Nemamo naprosto više šta drugo. Dobro, koliko dugo mislite štrajkati, do nekakvi, jesu li neki zahtjevi, pa do ispunjenja zahtjeva, čisto... Dobro, ja sam Josip Mišković. Iza sebe imam već 5 štrajkova glađu. 3 pred Šupićevom, jedan štrajk u Radničkoj, PBZ i u Čarni. Ovako, došao sam tu štrajkati glađu radi imovinskoj pravni odnosa. To je ispunjenje zahtjeva. Dobro. Ovoga, kada govorimo zapravo o ovim 5500 prijava, o kakvim sve slučajima riječe su to, evo ovako, imamo primjer imenjskih pravnih odnosa, radni odnosi, zapravo... Imate zapravo cijeli spektar, od kazneno pravo, građansko, prekršajno, upravno, trgovačko, zapravo svugdje je postotak nezakonitih presuda identičan, 95%, i to nisu samo moji podaci, nego i podaci gospodina Branka Buljana iz Splita, direktora Imex banke i vlasnika trajektne luke Split, kojem je zapravo dao sud za ljudska prava u Strasburu. Dakle, konačnom presudom na koje više nema žalba, i mi ćemo takav rad sudstva morati platiti porezni obveznici 1 milijardu kuna. Gospodinom Dobrovićem, predsjednikom Vrhovnog suda, mi sa njim izmjenjujemo, mi njemu dostavljamo mailove i na znanje i nešto i stvari koje mi želimo da se postignu, i mi smo svjesni da on to ne može riješiti u tako kratkom roku. Vidljivo je iz nedavno da je morao smijeniti 2 predsjednika svojih odjela, Kosa i Mrčelu, da znači da u samom sastavu Vrhovnog suda ima otpora njegovim reformama. Isto tako se događa na drugim sudovima, gdje su s mojeg stanovišta problem upravo predsjednici sudova i predsjednici parničnih odjela, jer oni provode politiku na tim sudovima.